Kasno poslije podne završio je sastanak veleposlanika zemalja članica Europske unije koji su pripremili nacrt odluka za hrvatski početak pregovora o kojem će konačnu odluku sutra donijeti europski ministri vanjskih poslova. No, vijesti iz Brisela nisu baš najbolje. U Briselu je kolega Marko Kovač. Marko, iako još sve neslužbeno, kakve ti informacije imaš? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da. Dok ne uspostavimo vezu sa Briselom kako valja, idemo dalje s vijestima.